Pa dobro, to su hipotetska pitanja. Ja moram reći za početak da sam sigurna da će se od centra na lijevo imati dovoljno mandata za sastavljanje vlade, ko što rekoh, to će biti sasvim dovoljno. A manjinska vlada je nešto što Hrvatska još do sada nije vidjela, o čemu evo vrijedi razmisliti. Ovako sasvim načelno. Dalje u dublje od toga ne bih išla iz ove hipotetske situacije. Danas na dan žena, ponovno se aktualizira ta tema žena na listama, HDZ se nije iskazao, nije se iskazala ni prema ovim sadašnjim informacijama, ni ta lijeva koalicija. Ako se ne varam, tri prema informacijama koje imamo su žene na prvim mjestima na listama. Vi ste čak istaknuli vaša stranka i kao premijersku kandidatkinju ženu. Kako komentirate takav nesrazmjer između vas i ostalih političkih stranaka? Ja mogu samo reći u ime naše stranke da mi dubinski vjerujemo i prakticiramo punu jednakost između muškaraca i žena. I to se vidi. Dakle, nama je dosta priča, čestitki i cvijeća, to možemo stvarno same. To se mora vidjeti na plaćama, u upravama, u nadzornim odborama, na listama, u parlamentima i u vladama. Tamo se vidi ravnopravno žena. Sad je HDZ-ov zastupnik čestitao i rekao, vrijeme je da žene izjednače plaće, vrijeme je da žene dođu na dobro plaćene pozicije. Pa ono, HDZ-ovci, vrijeme je da vam žene dođu na čelo lista, gdje su vam žene. Što se našeg kluba tiče, pa evo, pogledajte samo saborski, 4 žene i 1 muškarac. Bili smo čak i tuženi jer imamo previše žena na listama. Budite sigurni da će i u ovoj kampanji dominirati žene i, kao što rekao, žene će skinuti HDZ s vlasti. Još jedno pitanje, evo sad dobijem informaciju da je Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa raspravljalo danas o povredi Marka Milića s Hrvatske šume u pitanju. Kažu da sadržaj poruke Niko Dujmović ne ukazuje ni iz čega da proizlazi intencija za zapošljavanje i da je vremensko razdoblje i sadržaj ukazuju da nije došlo do povrede zakona. Kako komentirate? Dakle, institucija Povjerenstva za sukob interesa je u mandatu Andreja Plenkovića doista degradirana, njena moć je smanjena, njen je utjecaj smanjen i njeno značenje u ovom društvu je smanjeno. U tom smislu komentiram i ovo, potpuno je jasno što je najbliži Plenkovićev suradnik htio i što je poručivao u tim porukama, a ja mogu reći, evo, za mjesec do 60 dana su nam izbori i vrijeme je da s takvim praksama prestanemo i vrijeme je da također u povjerenstvu vratimo položaj i ugled kakav zaslužuje.